Sve je veći broj beskućnika, ali onih koji se nalaze u riziku, odnosno koji bi mogli preko noći završiti na ulici, upozoravaju iz Hrvatske mreže za beskućnike. Ulica nije dom, poručeno je danas u 8 hrvatskih gradova i poslan apel donositeljima odluka na sustavnu skrb o njima. Problem beskućništva je veliki problem, problem koji se često zaboravlja, problem koji eto nekad za beskućnike volimo se praviti da su oni nevidljivi ljudi, da ih nema jer ćemo okrenuti glavu od njih ili praviti se da ih nema pa će onda problem nestati, ali oni su ovdje, oni su ljudi i njima treba pomoći. Po procjenama Hrvatske mreže za beskućnike u Hrvatskoj ima više od 2000 beskućnika. Brojka je puno veća. Ako bi gledali dakle sve ljude koji su u riziku od beskućništva, koji žive u neadekvatnim uvjetima, neprimjerenom stanovanju i sličnim stvarima, brojka bi se mogla popesti i oko 10.000. Sve je više starih i bolesnih ljudi koji dolaze u prihvatilišta. Nama je biti velika većina korisnika su negdje preko 50 godina, znači 55, 60 ili nekad imali smo i najstariji korisnik od 83 godine koji je bio kod nas na smještaju, a jako je teško za njih naći poslove. Jer na tržištu rada jednostavno nisu konkurentni, poslodavci će prije dati priliku nekom drugom. Životne priče onih koji traže smještaj su zaista različite. Evo, sjećam se jednog primjera, znači bila nam vaša osoba na smještaju koja je došla u biti nakon što ga poslodavac mu nije 6 mjeseci isplatio plaću i on jednostavno više se nije mogao priuštiti poslanarstvu, izbačen je bio, nije mogao naplatiti ta svoja potraživanja od tog poslodavca i našao se na cesti. Život je pokazao da se beskućništvo ne događa samo drugima. Ne osuđujmo ih i ne okrećimo glavu, nego im pružimo ruku i prihvatimo ih kao ljude.